słońca. Što htjedoh reći, davno sve sam u djetinstvu još rekao Bogu. Ali da nisam kakav jesam i da vjerovat još mogu za ovo dijete koje volim, ovako Boga bih da molim. Svojim si zvijezdama napisao u prazno nebo sve sudbine i mi smo samo tvoja misao. Što sja zvijezdama i stamine. Svejedno je, hoćemo li stići na vrhove ili past u bezdan, mi moramo tek ići, ići, svud kud put nas vodi zvijezda. O dobri Bože, ako one zvijezde što sjaje njoj sudbinu, u nevolju i jad je gone, u očajanje i crninu, milostiv pogled na nju svrne. Gle, ima oči kao lane, od budućih joj dana crnih, učini Bože svijetle dane. Zvijezde što je život mrače, o dobri Bože, ti ugasi. Sve one zvijezde što znače, besanih noći sjede vlasi. I one koje bolest nose u svojem sjaju blijedom. I one koje prijete bijedom. I one koje prijete bijedom. Ako nećeš da izgasiš i ako iskušenja treba, ti moraš, Bože, da je spasiš pred ponorima mostom neba. I nemoj da joj život zgadiš, odredi puno boli za nju. A kad spustiš ruku na nju, spusti je samo da je gladiš.
uvaženi naši gosti. Svima vam želimo ugodno druženje uz božićni program Osnovne škole Ludina, kroz koji vas vode Jurica Tesarek i Marta Župančić. U dosadašnjem dijelu... čuli ste zbor s pjesmama Četiri adventske svijeće i Bože moj. A pjesmu Dobriše Cesarića recitirale su Isabel Zavadski i Adela Somođvar. U nastavku se filmići multimedijske i rajske skupine na temu naše moslačke baštine. Pa će nastupiti i školska folklorna skupina. Ovo je dukat, dobila sam ga od svoje pravake, to mi je baka dala. To je, čini se da je to od pravog zlata iz 1905. godine i čuvat ću ga zato što je to uspomena na moju pravaku. Prije nego što je u našu obitelj ušao, bio je kod mog pradjeda. A moj deda je rekao da je njegov djed imao pa taj novčić, pa njegov tata, pa onda deda, pa mi smo ga dobili. Taj novčić je na kraju prvo bio kod mog prapradjeda. Fotografija je slika mog djeda negdje kad je imao otprilike 20 godina. Ne znam koje ovo događanje bilo, ali stara je negdje oko 60 godina. Ova slika je prva Volderska jesen. Tu se vidi moj djed i moj pradjed. Prvo Volderska jesen su imali, vozili su volove. Ova je djela od moje pravake, ona je dobila za svoju vjenčanje. To je djela stara 70 godina, ona je vrlo važna u našoj obitelji. Ja sam naslijedila od svoje pravake i želim ju još čuvati. Ovo su moji oba dva fotoaparata, to sam dobio od svoga djeda. On je promotrao ptice pa ih je slikao. Još je živ. Mislim da će se ovo očuvati i da će jednog dana netko naći baterije da proradi. Ovo su satovi, ova dva sata su od mog pradjede. Stari su oko 90 godina, a ovo je sat moje prabave. Trokut od moje prabake i sadašnje bake. Ti si rodila, lepi ti si rodila, lepi.
zabavu na kartu. Pa kad imamo ovdje su se složili kao. Ovo je vrč za vodom. Prije dok je baka još bila mlada, u tom vrču su išli svaki dan na jezero po vodosi. Ovo je... Za ovo baš ne znam da smo što je to. Ovo je olovka koja je stara preko 200 godina, čak možda i 300 godina. S tim dok je moja još čukom baka išla u školu, s tim je išla. Ovo je moj čukom djed i čukom baka. Od moje čukom bake kćer i ovo je moj muž. I ono tu je moj muž. Ne znam točno kad su rođeni, ali meni je baka puno pričala o njima i kako su živjeli, kako u školi im je bilo. I ovo je prva priča od moje mame i od njezinih brata. Ona ima 4 brata i 1 sestru. Ovo je moja prabaka i pradjed i ovo su njihovi unuci. Jedna od njih je ova tu moja baka. Živjeli su dosta dobro, nisu bili ni prebogati ni presiromašni. Odjeća je bila starinska i nije bilo puno ko danas. Ovo je vjenčanje od bakinog brata. O fotki baš ne znam puno toga, morat ću pitati baku. Čini mi se da je neka starinska vešta. Za ovu sliku ne znam koje godine, ali znam da je ta slika dok je još deda išao u vojsku. Pozlačenim orasima ili lješnjacima. A danas nam većina ukrasa stiže iz Kine. Mislite li vi da se svake godine počinje sve ranije i ranije sa bojišnim ukrasima po shopping centrima? Da! Epa, zapis je o hrvatskim bojišnim običajima bilježe kako su prebojišne pripreme Hrvata počinjale već 11. studena na blagdan Svetog Martina. A sada, pitanje samo za djevojke, znači dečki, ako na pomočki dobijete jabuku od nekog mladića, što bi to moglo značiti? Prate! Ne, to bi značilo da vas taj mladić rado uzeo za ženu. I još na kraju pitanje. Tko će od vas svojim susjedima, Viberom, Messengerom, Whatsappom, čistiti Božić? Svi! A vjerujete li vi u Božić? Vjerujete li vi u Božićnu čaroliju? Ja evo, kad gledam ove kupljene ukrase i ovaj mobitel koji još ne zvoni, zapravo i ne vjerujem da Božićna čarolija uopće postoji. Na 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 na. Ajde, daj, zagrlite ga. Ajde, zagrlite ga. Vidi ga, Mišić mali, tužni. Na, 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 na.
jeste prijatelji s njim. Na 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 na. A što ako se dogodi kakva božićna zbrka? Pogledajte u igrokazu naših najmlađih glumaca. Vidi, vidi, još samo nekoliko dana ostalo do božićnih blagdana. Moram pripremiti recepte za kolače. Jej, kad su blagdani, nema vrtića, dobit ću i dar. Ljepšala si mi dan, bakice. Čekaj, čekaj, gospođice, jesi li vježbala pisanje i čitanje? Uf, jesam u ponedjeljak. I od tada ništa, a danas je petak. Zašto moram stalno vježbati pisanje i čitanje? Pa mi se uglavnom služimo aplikacijama. Znam slova i to mi je dovoljno, a pisanje i čitanje i ne mora biti savršeno. I uopće više nije moderno. Možda nije moderno, ali živite još potrebno. Da, potrebno je svima, i mladima i odraslima. Znam da ne želiš u to vjerovati, ali sad ćeš se samo uvjeriti. Sjedni. Čitaj s moje knjige s recetima. Šta treba sve za Anju tortu s orosima? 20 daka graha, 3 čaja, grašak za pecivo. Bako, nešto ti nije u redu s receptom. Kakva ti je to torta sa grahom i graškom? Takvu kakvu si pročitala, mudrice? Nastala je cijela zbrka, jesi krivo pročitala po koje slovce. Umjesto čaja trebaju nam jaja, a za pecivo treba nam prašak, a ne grašak. A ako ne znaš pisati, na još veću zbrku možeš računati. Zar postoji veća zbrka od ove? Naravno, evo na primjer za Božić možeš dobiti čudne darove. Čudne darove, samo zato što su malo pomiješane ili krivo napisane. Ajme, moram provjeriti svoje pismo djedu Božićnjaku. Da čujemo tvoje pismo, Pamelice. Dragi djede Božićnjače, ove godine bila sam dobra cirjevčica, pa te molim da mi pometeš ispod mora ove božićne kvarove, topli šapu, toplu šapu. Četku s plavom kosom i kahlicu za čaj. Pamela, Pamela! Moj brat je mali i ne zna šišati, ali voli nogomet, pa te molim da njemu donese šarenu lopatu. Pamela, Pamela! Ups, moram hitno ispraviti pismo dok ga djed Božićnjak ne pročita. Djeca, jednoj tajnoj, svetoj volji.
Andreja Jakelić i Leon Pesić. Zbor je izveo pjesmu Kometa koja je nastala zahvaljujući sudjelovanju u projektu Erasmus Plus u partnerstvu s Finskom i Češkom. Kometa je inače poznata pjesma češkog skladatelja Jaromira Nohavice. U nastavku programa Dobru zavu želimo uz naše robotičare, ritmičku skupinu, zumbu i žanglere. Želite li vidjeti robote kako plešu? Da! Trebalo je to njima unaprijed reći. Trebalo ih je programirati. Ma ne brinite. Učinile su to učenice 4. razreda. Hana i Petra Lidmila te Marina Haban. Oh,
Joga, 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 joga
Znaš, da sam cijelo ime čekao neku božnu čaroliju. Znaš, da ja još uvijek čekam. A možda je sad vrijeme da ti nešto dam. Sad sam se sva zarumenila. A još moram nekoga najaviti. Koga? Osobu koja nam diže moral toplom riječju. Koja nam promiče pozitivu osmijehom u prolazu. A osobu koja nam uvijek zaželi nešto lijepo. Znaš na koga mislim? Pa na našu ravnateljicu. Kako se ja penjem na ovu pozornicu i vi očekujete da ja kažem nešto lijepo. Ja sam zapravo shvatila da ovi moji učitelji mene zapravo dovode, da oni mene zapravo zekaju. Jer niti imam ja nemam glazbu za dance, nemam rekvizite za zumbu, nemam robota, nemam sviralu. I onda, a nešto imam. Ljudi spremaju govore za ovakve prilike, pa onda i ja to nekad radim. Jesam i ovaj puta, međutim, nakon ovog programa sam se skroz izgubila sam se zapravo i više onakvi nije ono što sam si smislila da ću reći, sad vjerojatno neću reći. Pa ovako, mislila sam na početku, a i budem to napravila, pohvaliti sve one koji su sudjelovali u ovom programu. To znači neću baš poimence nikoga istaknuti, zato što je u programu učestvovalo svih 32 učitelja, sve tete, kuharice, domari, svi oni koji u školi rade, 227 učenika, mame, tate, bake koje su izvlačile sve ove stvari svoje baštine van i onda za sve vas jedan veliki pljesak ono od srca. Čuda postoje, gdje mi je sad otišao pomagač, nemam pojma. Gdje si ti što si cijelo vrijeme tražio čuda? Tu si. Jurica, jel si se čuda vratila u naš kraj? Kako to znamo? Ti si nas cijelo vrijeme davio pitanjima, sad ću ja malo. Mata ti šapne nešto. A bravo, po ovoj priredbi, ja bih rekla i po ovoj priredbi, i po svih onih, ne znam koliko je danas prošlo, već u ovoj godini dosta. Ostalo je još par dana. Do tih par dana ja vam želim da budete što više sa svojim obiteljima, da mame ne peku 10 vrsti kolača, nego da svaki dan, barem 10 minuta više vremena provedu sa svojom djecom igrajući se. Vjerujte da će biti svi sretni, a ako prozori baš ne budu blistali, bitno da blista duša. Dakle, svima vama, dragi moji učenici, djelatnici, vama, vašim obiteljima, na kraju ove jedne godine koja je za našu školu bila, ja ne mogu reći uspješna, bila je daleko više od toga i uopće ne nalazim riječ koja bih opisala sva čuda koja smo ove godine u školi izvrli, a dio ste imali prilike vidjeti u ovome programu. Na drugi dio čuda pozivam vas u idućoj godini za koju želim da vam bude sretna, blagoslovljena ljubavlju, zajedništvom i vjerom u to da ćemo svi zajedno stvoriti nešto bolje. Čestit vam Božić i sretna vam nova 2018. Ja ne znam da li ovdje ima prvašića. Ima. Prvi razred osnovne škole Ludina. Je li njihova učiteljica? Ima koji prvašić? Dođi. Naši su prvašići ove godine izradili 15 svjetskih čuda čestitke koje smo slali diljem županije i diljem Europe.
i vjerujem da su zaslužili osim jednog pljeska i ovaj jedan mali slatki poklon, ne znam ko će ga preuzeti. Nije ništa nutra, nema smija. To je samo još jedan dokaz da u sva ova čuda koja koristimo, tehnologiju koje smo napredni, ne zaboravljamo našu tradiciju. Ja vam još jednom od sveg srca vama i vašim roditeljima i vašoj učiteljici zahvaljujem. Ljudi, svako vam dobro.